Stranica odbrojavanja do kraljevstva objavila je poruku iz 2015. godine, 20. listopada, koju je dobila vidjelica iz Argentine, Luz de Maria de Bonilla, od gospodina Isusa Krista. A poruka između ostaloga kaže: mir koji su dogovorili ljudi pretvara se u nasilje. Izrael će patiti zbog terorizma, a ishitrenim reagiranjem navući će i patnju. 11. listopada 2023. Isus govori o vidjelici: blagoslivljam vas svojom ljubavlju, blagoslivljam vas svoje milosrđe i svojim rukama. Moji ljubljeni, pozivam vas da molite, kako bi neprijatelji ljudske rase poslani od zloga pronađu vama vjeru, nadu, ljubav i mudrost potrebnu da budete nositelji moje ljubavi, kako bi se demoni mogli razbježati. U ovom trenutku bitno je imati istinsku vjeru, ostati budan, prihvati ono što je moje i živi, a snažno odbaci ono što je izvan moje istine. Bauk rata prolazi kroz Bliski istok, osvjetljavajući povijest. Pozivam vas, molite na poseban način ovog listopada, u spomen na otkrivenje moje majke u Fatimi, gdje je zamolila mir u srcima svoje djece. Europa će trpjeti posljedice ovoga rata. Teror će biti prisutan. Nekoliko zemalja je poduzelo već sigurnosne mjere, a neke granice će se zatvoriti. Molite, dječice, molite snažno, molite srcem. Molitvom se dobivaju čuda, a čuda su sad neophodna u ovom trenutku tame. Moja djeca moraju shvatiti, zlo napreduje. Zlo vam nosi patnju. Pripremite se, djeco moja, pripremite se. Molite za sebe. Molite da mi se ljudska rasa vrati. Moli za one koji ne vjeruju, ne žele prihvatiti stvarnost. Moli za Italiju, Francusku i Španjolsku. Moli za mir u čovječanstvu. Ojačajte svoje tijelo. Trenuci neizvjesnosti će se pojačati. Gledat ćete sa čuđenjem kako se ispunjava sve što vam je moja kuća otkrila. Udaljavanje djece od mene i moje majke otvrdnjava njihova srca i vodi ih u propast. Svaki od vas neka preuzme kormilo svog života. Neka bude siguran da je u mojim vodama. Ja sam ljubav, milosrđe, smirenost, bratstvo. Ja sam onaj koji jesam. Budite glasnici moje ljubavi. Hitno je da mi dođete odmah, bez odlaganja, kako biste spasili svoju dušu. Budi molitva u svojim dijelima. Budi razlika unutar ovog izopačenog čovječanstva. Ljubim vas, blagoslivljam vas. Komentar vidjelice: braćo i sestre, molitva je nestrpan izvor zaštite i ljubavi. Iz molitve tražimo da dobijemo milost ljubavi prema bližemu. Gledam upravo kaotičan scenarij. Moramo moliti. Kao čovječanstvo nalazimo se suočeni s naznakama onoga što se svakog trenutka može proširiti. Molite srcem. Neka vaša molitva proizvede novo čudo osobnog obraćenja ili obraćenja nekog brata ili sestre na zemlji. Zapamti, Bog je isti jučer, danas i zauvijek. Čini čuda kao što ih je činio u Bibliji. Čini i danas. Samo trebaš vjerovati. Molimo da ljubav prevlada u srcu svakog čovjeka. Amen. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati, no molite se Duhu Svetom za razlučivanje. I zapamti, ne da se zlo svladati zlom, nego svako zlo u životu pobijedi dobrom. Zlo se svlada jedino dobrim. Čini uvijek dobro. Ljubi Boga iznad svega druge radi njega. Amen.